Dobar dan i dobrodošli u svoj 80. Razvoj igre s Unity-em tutorial iz istoimene serije tutoriala koju vam je donio Renaissance in Creation. I u ovom tutorialu ćemo programirati nasumičnu promjenu smjera. E sad ovako, zašto bismo uopće htjeli da nam se smjer gusarskog broda nasumično promijeni? Pa zato što, ako bi taj naš gusarski brod cijelo vrijeme išao lijevo-desno, igrač bi shvatio da taj gusarski brod cijelo vrijeme ide lijevo-desno i onda bi mu nakon nekog vremena ta naša igra dosadila. Tako da jednostavno ubacit ćemo taj nekakav element dinamike i stavit ćemo taj dio koda koji će nam omogućiti da nasumično promijenimo smjer tom našem gusarskom brodu. E sad ovako, ako ste mislili da ćemo taj dio koda staviti u funkciju update, krivo ste mislili. I općenito kad mi neko kaže krivo misliš, ja se uvrijedim zato što mislim da svako ima svoje mišljenje, jel tako da evo preformulirat ću ono što sam rekao. Bili ste u krivu, dakle ako ste mislili da ćemo to staviti u void update, onda ste bili u krivu, a reći ću vam i zašto. Zato što funkcija update, to jest poziv funkcije update, ovisi o snazi računala. Naprimjer, ako imamo jako, jako računalo, onda će nam se ova funkcija update pozvati puno puta, a ako imamo slabo računalo, onda će nam se ova funkcija update pozvati malo puta. A vi se vjerojatno pitate, pa dobro Mislave, zar nismo mi to riješili u 78. tutorialu kada smo napisali ovaj tu kod? Pa mi smo taj kod napisali za kretanje i taj kod funkcionira za kretanje. Dakle, bez obzira vrtite li igru na nekakvom ultra jakom računalu ili na nekom osrednjem računalu, vama će se gusarski brod kretati istom brzinom. Ali funkcija update će se na tom ultra jakom računalu pozvati na primjer 5000 puta, a na nekakvom osrednjem računalu će se pozvati samo 50 puta. Tako da morate znati zašto ćemo to što želimo staviti u tijelo neke nove funkcije. Zato što, iako smo napravili da nam je kretnja neovisna o snazi računala, funkcija update je po svojoj definiciji ovisna o snazi računala. I zašto bi mi sad stavili to u neku posebnu funkciju? Pa recimo da se na mom računalu vrti 60 sličica po sekundi, a da se na vašem računalu vrti 160 sličica po sekundi. Što to znači? To znači da bi se na mom računalu ova funkcija update pozvala 60 puta, a na vašem računalu bi se funkcija update pozvala 160 puta. I to znači da bi vaša funkcija update, to jest da bi vaše računalo imalo 100 više pokušaja da promijeni smjer. Pošto je svaki poziv funkcije update novi pokušaj da se promijeni smjer. I to bi značilo da ono računalo koje je najbrže, da će se na njemu najčešće mijenjati smjer, zato što bi to računalo puno puta pozvalo funkciju update i onda bi imalo u biti i najviše pokušaja u tome da se promijeni smjer, a što je više pokušaja, to je veća vjerojatnost da će se određeni događaj dogoditi. I ovo je malo vezano sa matematičkom vjerojatnošću, ali ima smisla. Naprimjer, ako je, pogledajte ovdje gore, nama je šansa za mijenjanje smjera 0,02, to jest 2%. A sada da vas ja na primjer pitam, ako vi imate šansu od 2% i ako nešto ponovite 60 puta, ili na primjer da imate istu tu šansu od 2%, ali da ponovite 600 puta, gdje je veća vjerojatnost da će se ostvariti željeni ishod? Pa normalno da biste rekli kada biste ponovili 600 puta, a da bi šansa bila 2%. Dakle, to je čista logika. Tako da nećemo staviti unutar funkcije update, jer opet kažem, onda bi se na nekim jakim računalima, onda bi se maltene konstantno mijenjao smjer. Jel? Mislim, ne bi se konstantno mijenjao smjer, nego bi samo ta jača računala imala veću priliku za promjenu smjera, zato što bi imala više pokušaja, a što je više pokušaja, to je šansa
veća za mijenjanje smjera. Dakle, ne znači to da bi se baš ono konstantno mijenjao smjer, ali to znači da bi se na nekom jakom računalu definitivno smjer mijenjao puno češće nego, na primjer, na nekom malo slabijem računalu. Tako da ćemo mi u biti sada napraviti tijelo jedne funkcije, a to će biti funkcija koja se zove fixed update. I funkcija fixed update vam se poziva 50 puta u sekundi. Dakle, bez obzira koliko vam je jako ili koliko vam je slabo računalo, ona se poziva 50 puta u sekundi. I sada znamo da će bez obzira na jačinu računala, da će se ono što je unutar ove funkcije pozvati 50 puta u sekundi. Dakle, bez obzira igrate li igru na nekom ultra jakom računalu ili igrate igru na nekom malo slabijem računalu, ovo tu unutar ove funkcije će se pozvati 50 puta u sekundi. Što znači da bez obzira na kojem smo računalu imamo 50 pokušaja u sekundi. I što ćemo mi zapravo provjeriti? Mi ćemo provjeriti je li nekakva nasumična vrijednost, a nasumičnu vrijednost dobijemo tako da napišemo random.value i to je neki broj od 0 do jedinice, iako nikad ne dođe baš do 1, dakle, na primjer, može biti 0,9999, ali nikad neće baš biti čista jedinica, ali ide u raspon od 0 do jedinice, i provjerit ćemo je li taj random.value manji od, od šanse za mijenjanje smjera. Zato što nam je šansa za mijenjanje smjera 0,02, to jest 2%. Uglavnom, što mi provjeravamo ovdje? Mi provjeravamo je li neka vrijednost. I ta neka vrijednost može ići od nule sve do jedinice. I opet napominjem, nikad ne dođe baš do jedinice, nego uvijek dođe do nekog broja jako, jako blizu 1, ali nikad ne bude baš 1. Dakle, ovaj random.value nam može poprimiti bilo koju vrijednost od nule do jedinice. Ali opet, evo, treći put naglašavam, nikad neće baš doći do jedinice, ali doći će jako blizu 1. I što on provjerava? On provjerava je li ta neka nasumična vrijednost manja od 0,02. I sad, na primjer, ako ta nasumična vrijednost bude 0,1, dakle, gledajte sad ovdje u komentar, ako ta nasumična vrijednost bude 0,1, je li 0,1 manje od 0,02? Dakle, to nije istina, i ako bi, na primjer, bilo 0,1 manje od 0,02, ono što je unutar tijela ove if izjave se, naravno, ne bi izvršilo. Ali, ako bi nekakva nasumična vrijednost, dakle ovo može biti bilo koja nasumična vrijednost od 0 do jedinice, ako bi na primjer ona bila 0,01 i ako bi se provjeravalo je li 0,01 manji od 0,02, to je istina i onda bi se izvršilo ono što je unutar tijela ove if izjave. A sada ćemo napisati tijelo ove if izjave. I što ćemo napisati unutar tijela if izjave? Pa samo ćemo napisati da je brzina jednaka brzina puta minus 1. I malo ćemo to drugačije napisati, tako da ćemo napisati brzina puta jednako minus 1. Zato što brzina je jednako brzina puta minus 1, to skraćeno možemo napisati ovako. A da vas malo naviknem na te znakove, to jest na te operatore plus jednako, puta jednako i tako dalje, onda sam odlučio sad napisati brzina puta jednako minus 1, što je u biti jednako, napisat ću vam ovdje sa strane u komentaru, brzina puta minus 1. I sada ako ovo spremimo, dakle ako odem na file i odem na save, i ako ovo minimiziram, i ako ovo pokrenem u Unity-u, dakle ako stisnem na play, i neću ništa dobiti na sceni, evo ovo je jedan jako dobar primjer. Dakle, vi ste na primjer ugasili Unity i onda ste pokrenuli igru, ali nemate ništa na sceni. Gledate, joj, šta se događa, jel nemam ništa na sceni, pa zato se sprema scena. Dakle, samo sve što morate napraviti je otići ovdje gdje vam je scena 0 i samo dva put kliknuti na nju. I kad dva put kliknete na nju, vidjet ćete da će vam se pojaviti gusarski brod. Dakle, u slučaju da ste ugasili Unity i da onda ne znate ono što biste napravili, ono gledate gdje vam je sve nestalo, samo morate učitati scenu, tako da dva put kliknete na nju ili možete kliknuti na nju pa stisnuti Enter, svejedno je, tako da vam se učita ta scena. I sada kada nam se scena učitala, samo ću stisnuti Play i vidjet ćete kako taj naš gusarski brod nekad malo promijeni smjer. Jel, dakle, sad ide
normalno, ide normalno, ide normalno, ali nekad zna malo zavrludati, jel? I to je sasvim dobro, zato što onda dobijemo tu potrebnu dinamiku koja će igrača malo više držati prikovanim za zaslon, jel? Zato što će onda jednostavno igrač biti malo više uživljen u tu našu igru, to jest morat će se malo više potruditi da bi izbjegao bombe. I idemo sada samo nazad na kod da vam ja još jedanput objasnim ukratko ono što smo napravili u ovom tutorialu. Dakle ovako, zašto bismo uopće stavili nasumično mijenjanje smjera? Pa kao što smo i vidjeli, to dodaje dodatan element dinamike našoj igri. E sad ovako, što se tiče ove funkcije fixed update, zašto smo unutar nje stavili ovaj kod za mijenjanje smjera? Zato što se funkcija fixed update poziva 50 puta u sekundi. Dakle, stavit ću vam još, čak ću vam i napisati, poziva se 50 puta u sekundi. I poziva se 50 puta u sekundi bez obzira da li mi imamo nekakav space shuttle od računala ili imamo neku kantu od računala. Dakle, bez obzira o kojem se računalu radilo, ona se poziva 50 puta u sekundi. Dok se funkcija update poziva ovisno o snazi računala. Dakle, ako imamo neko ultrajako računalo, funkcija update će se pozvati na primjer 3000 puta u sekundi, a ako imamo neko dosta slabo računalo, funkcija update će se na primjer pozvati 60 puta u sekundi. I da bi broj pokušaja za mijenjanje smjera bio jednak, bez obzira radili se o jakom ili o slabom računalu, zato smo stavili ovaj tu kod u funkciju fixed update. I što smo onda rekli? Rekli smo, u slučaju da je nekakva nasumična vrijednost, a nasumična vrijednost može biti od 0 do jedinice, s time da nikad ne bude jedinica, nego uvijek bude jako blizu jedinice, na primjer 0,999, ali nikad ne bude baš čista jedinica, u slučaju da je ta nasumična vrijednost manja od šanse za mijenjanje smjera, a ta šansa za mijenjanje smjera je 0,02, onda što smo napravili, rekli smo da je brzina jednaka brzina puta minus 1 ili kako smo to skraćeno napisali, brzina puta jednako minus 1. I nakon ovog tutoriala se možete malo igrati sa ovom šansom za mijenjanje smjera. Ja sam osobno nju postavio na 0,02 ili tiga 2%, ali vi možete malo promijeniti, na primjer možete staviti ju na 0,1 ili na 0,15, tako da je 15% šansa da se promijeni smjer, čisto da vidite kako će vam onda se to ponašati u igri. Evo, meni osobno najviše odgovara 0,02, to jest 2%, zato što kad se decimalni brojevi pretvaraju u postotke, onda 0,02 to je 2, to smo govorili tamo negdje u 18. tutorialu ili u 19. to je bio još onaj prvi dio ove serije tutoriala, ali ono što vam hoću reći je da možete malo promijeniti ovu varijablu šansa za mijenjanje smjera i možete na primjer staviti da je šansa 50%, pa onda vidite kako će vam se to ponašati u igri, a onda na primjer možda čak možete staviti da vam je manja od 2%, možda stavite da vam je 1% šansa za mijenjanje smjera, pa onda vidite što vam više paše. Dakle, ne morate baš napraviti sve kao ja to ovako kako meni paše, a naravno da vi možete mijenjati vrijednosti ovih varijabli. Eto, hvala vam što ste gledali ovaj tutorial, nemojte se zaboraviti pretplatiti na moj kanal Renesas in Croatia i doviđenja.